gledalke in gledalci, dr. Tvrtko Jakovina je redni profesor na Filozofski fakulteti Univerze v Zagrebu. Poučuje svetovno zgodovino 20. stoletja. Profesor Tvrtko, začela bova pogovor z hrvaško in rapalsko mejo in z posledicami, kakšna je ta meja pustila, oziroma kakšni učinki so danes glede te meje. Kakšna je današnja percepcija rapalske in nasploh zahodne meje po drugi svetovni vojni na Hrvaškem, še posebej glede na ustaštvo in protikomunizem, ker vemo, da so spremembo meje uspeli zagotoviti partizani, ustaši so pa s to mejo sprejeli in celo sprejeli italijanskega princa kot svojega neformalnega vladarja. Ne. S tim da je italijanski princ trebao biti formalni vladar, samo nikada nije stigao u Hrvatsku, iako je uz svoje titule dodao i titulu hrvatskoga kralja, bez obzira što se to nikada nije realiziralo. Rapalski sporazum i uopće čitav kompleks vezan uz s jedne strane nastanak Jugoslavije, a s druge strane ili kraljevstva, pa kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, pa i onda ono što je slijedilo u prvih nekoliko godina je, ja bih rekao, vrlo oskudno i često marginalno dodirivano u široj hrvatskoj javnosti. Zbog toga što su mnogi od odgovora koje bi se morali dati ili koje bi, ja bih rekao, ozbiljna povjesničarska znanost morala dati, naprosto ne uklapaju se u dominantni nacionalistički ili državotvorni narativ koji, kako to najčešće biva, mora biti vrlo jednostavan, crno-bijeli, sa vrlo jasnim, nedvosmislenim odgovorima, a kada je to tako, onda je najbolje one povijesne događaje koje ne možete na taj način i u tom ključu interpretirati, naprosto maknuti u stranu. Rapal i sve što se vezalo uz Rapal i na okruglu obljetnicu je uglavnom bilo vezano uz inicijative koje su bile lokalne. Slobodna država Rijeka, posebna politička udruga i stranka koja je u Rijeci bila u vlasti, oni su imali interes o tome razgovarati, međutim iz konteksta fenomena slobodne države koja nikada nije zaživjela, dok je na jednoj nacionalnoj razini očekivana primjerice reinterpretacija doktora Trumbića ili reinterpretacija Jugoslavenskog odbora već od Prvog svjetskog rata, pa i uopće sve što se ticalo uz Prvu svjetovnu vojnu, ovdje zapravo svedeno bilo uz tek zadovoljavanje forme kakva je bila evropska u tom evropskom obilježavanju 100 godina Prvog svjetskog rata. Hrvatski nacionalizam ili hrvatski nacionalizam kakvog zagovara vladajući pokret koji je u Hrvatskoj uglavnom na vlasti od 1991. godine, zapravo se teško može nositi sa ustaškim pokretom kojega zbog svojih europskih obzira ne može vjerojatno smjestiti ili pohvaliti na način na koji bi to većina članova pokreta htjela, a s druge strane on ne može objektivno pristupiti u tom smislu onda onome što se događalo sa Titom i s partizanima, jer bi to značilo da morate pohvaliti proširenje granice, što je ultimativni nacionalistički cilj nakon 1945. godine. S obzirom da to ne možete napraviti, onda najviše što se s Rapalom ove godine ili na 100. obljetnicu radilo je da su ekstremne nacionalistički krugovi pokušali reći da je Pavelićev grijeh puno manji sa rimskim ugovorima iz 1941. jer je eto obalu prodao već Ante Trumbić, koji u Rapalu pregovara sa dvojicom Srba i on je, kako su ga pisali, Hrvat malim početnim slovom i u navodnim znacima. Dakle, on je zapravo ne Hrvat ili je Jugoslaven koji je onda prodao ovoga obalu i s obzirom da na taj način
želite reći to je bilo od 20. godine, a onda je 41. godine u vrlo teškim okolnostima, ali stvaranja države, se dogodilo rimski sporazum Grofačana i Pavelića. Međutim, to je u najmanju ruku isto, ako ne i puno manje od izdaje koju je počinio Ante Trumbić. I na taj način u nacionalističkim krugovima vi zapravo ste trebali, ako već ne možete pohvaliti ono što se dogodilo za vrijeme ustaške vlasti, onda barem trebate to normalizirati. To je bio pokušaj normaliziranja. To se u mainstream historiografiji nije moglo na taj način dogoditi, pa onda mainstream historiografija ovdje čini ono što uvijek čini sa problematičnim, pod navodnim znacima, trenucima. Problematičan trenutak je Titova 48. godina. Ako biste tome pristupili objektivno, morali biste se odrediti i prema Titu i prema Staljinu. Ako biste kritizirali Tita, što traži nacionalistički diskurs, onda biste morali pohvaliti Staljina, što je pak nemoguće iz drugoga, antikomunističkoga diskursa s jedne strane. Pa onda, pošto to ne možemo napraviti, ni jedno ni drugo, najradije nećemo o tome uopće govoriti. Tako otprilike ide i sa Rapalom. Dakle, mainstream historiografija možda neće pohvaliti Pavelićevu 1941. ali će je probati pronaći nekakva obrazloženja. Međutim, s obzirom da to ipak izlazi iz formalnog narativa vladajućeg pokreta u Hrvatskoj, onda ga mičete na marginu. Rapal je zbog toga bio jedva spomenut i da nije bilo dominantni, da nije bilo rasprava u krajevima koji su to najviše doživjeli i osjetili, o njemu se zapravo ne bi dogodilo. Glavna literatura i glavne knjige koje su napisane povodom 100. obljetnice su uglavnom bili radovi koji su izašli ili na engleskom jeziku ili na talijanskom jeziku. Znači, ako su činjenice koje vam ne odgovaraju, bolje od njih šutjeti u ovom konkretnom... To nije karakteristika samo hrvatske historiografije, ali je to, recimo, u mnogim slučajevima vrlo vidljivo. A kako si uopšte tumačite ovo pokušaje da se napravi revizija povijesti? Pa ja mislim da su oni utkani u uopće naše postojanje. Oni su odraz s jedne strane slabosti povjesničarske profesije ili povjesničara, ako hoćete, kojih nikada u hrvatskoj ukupnoj povijesti, ja mislim, nije bilo onoliko koliko ih ima u ovom sada trenutku. Hrvatska je otvorila ogroman broj studija zgodovine koje su posvuda i to u trenutku kada zemlja ima 1 milijun stanovnika manje nego prije 30 godina i kada tada smo imali 2 studija povijesti, sada ih imamo gotovo 10, kažem gotovo 10 zbog toga što je 10 u Mostaru i on pripada zapravo, ili možete bez problema s tom diplomom doći predavati, ako ste Hrvat, predavati u Hrvatsku. Dakle, imate 10 studija povijesti na 1 milijun stanovnika manje i adekvatno ogroman broj đaka manje, jer je demografska katastrofa očita, ali to se nije odrazilo u jedno obilje radova koji bi se onda preplavili naše knjižare, a pogotovo ne one koje bi radile kontroverzne teme ili osjetljive teme ili ono što je, po mom mišljenju, zadaća povjesničara. Povjesničar je poput liječnika koji liječi nešto što je akutno ili nešto što je ozbiljno ili nešto što možda i kronično, ali nešto što postoji kao problem. To bi trebala biti zadaća i naše profesije. Međutim, ako ne dirate u ozbiljne stvari, vama se neće ništa dogoditi. Vi jedino birate možda poziciju anonimnosti i poziciju nepomaganja vlastitoj sredini, narodu, ako hoćete, studentima i tako dalje. Ali drugih velikih posljedica nema i to je, po mom mišljenju, najčešće izabrani put kad se govori i o Rapalu i o Trumbiću, pa često i o Paveliću. A kako gledate na sadašnju vanjsku politiku Hrvatske i uopšte ovih republika što su nastale, država što su nastale iz raspada nekadašnje Jugoslavije? Kao diplomatski povjesničar prije svega i netko tko se zanima prije svega međunarodnim odnosima i tko je
najveći dio svega što sam pisao zapravo posvetio promišljanju svijeta u određenom kontekstu, ili barem promišljanju svijeta iz očišta hrvatske, odnosno jugoslavenske diplomacije ili odnosa kakvi su bili u vrijeme hladnog rata. Ja sam često mislio kako će to jednog dana izgledati možda žalosno za buduće povjesničare koji će trebati istraživati ovo naše sadašnje razdoblje i kada će vjerojatno pod svaku cijenu željeti izinterpretirati, unijeti nešto što je tobože bilo važno ili gdje su bila kakva promišljanja. Ja ih nažalost ne vidim. Dakle, male zemlje po mom mišljenju trebaju imati ulogu u međunarodnom odnosima i mogu je imati, ali je moraju stvoriti. Oni ne mogu biti možda pokretači, ali mogu biti važni posrednici, čimbenici, možda i ako ništa drugo, mislim da je važno da barem možemo razumjeti ono što se dogodilo ili ono što se događa. Da naprosto ne možemo imati čitavu strukturu koja neće imati nekoga u svakom trenutku sposobnog progovoriti o prilikama u Južno-Kineskom moru ili onome što se događa možda u Ukrajini, a ne da se stvori situacija u kojoj imate zemlje koje tobože rješavaju ili žele riješiti barem u svom prostoru, regiji, važna pitanja, a da ja ovdje ne mogu zapravo nabrojati tko bi bio taj ekspert ni za Bosnu i Hercegovinu, ni tko bi bio ekspert za Srbiju, ni tko bi bio ekspert za Sloveniju, tako da su to, da bih u tom ključu zapravo opisao što se dogodilo sa vanjskom politikom gotovo svih tih zemalja. Postoje način koji, ili nešto što bismo mi mogli vrlo jednostavno učiniti, koji je preveniran sa nacionalističkom ideologijom, iako bi bio od koristi svima nama. Primjerice, u Jordanu je Bosna i Hercegovina jedina koja ima veleposlanstvo. Meni se čini da ako bi zemlje željele ili vidjele negdje mogućnost razvijanja nekih odnosa, da su mogle iskoristiti takve točke sa detaširanjem diplomata i stvaranjem nekakvih zajedničkih kolektiva, kakva je bila želja Europske unije. Jedno vrijeme je Finska razmišljala, pa je onda odustala zbog hrvatske reputacije od stvaranja zajedničkih, gdje bi pozvan bio hrvatski diplomat u neku od zemalja gdje Hrvatska slučajno nije bila predstavljena. Slovenija je u sukcesiji dobila tajlandsko veleposlanstvo ili ima predstavništvo u Tajlandu. Hrvatska je jedna od rijetkih evropskih zemalja koja treba vizu za ulazak u Tajland. Ja teško mogu objasniti zbog čega to Ukrajina ne treba, a Hrvatska kao članica Europske unije treba. Trebala je jako dugo i vizu kao članica za ulazak u Indoneziju. Međutim, čini mi se da ako postoji želja i volja, da bi se možda onda i kao znak dobre volje i zrelog ponašanja dvije zemlje prema Briselu i prema našim susjedima moglo reći, evo, Hrvatska i Slovenija primjerice u tom kontekstu rade nešto skupa, ili netko je iz Hrvatske detaširan u tu ambasadu, kao što se to može dogoditi sa hrvatskom ambasadom u Kuala Lumpuru ili u Đakarti gdje Slovenci nisu. To bi mogli biti sasvim simbolički, a pogotovo u jednom trenutku simbolički je to možda moglo biti još važnije, trenuci gdje smo mi mogli pokazati zrelost, mogli pokazati mogućnost da zajedno možemo nešto raditi. To nisu osjetljiva prostori gdje bismo stajali jedni drugima na prste i gdje bismo mogli naprosto učiniti nešto što, međutim, asocijacija na Jugoslaviju, koja je, naročito u hrvatskom kontekstu, izvor svih zala i onaj drugi prema kojem se određujete, njega onda sadržajno pune Srbi, pune komunisti, pune protivnici HDZ-a i tako dalje, ovoga zamišljeno ili stvarno, vi to niste naprosto mogli učiniti. Vanjska politika mora imati jednu konzistentnost i mora imati jasnu viziju. To može biti jasna vizija prema ratu u svakom trenutku, prema agresiji u svakom trenutku, prema položaju malih naroda, prema položaju određenih grupa. Ja nisam siguran da ja to vidim ne samo u hrvatskom kontekstu, da to vidim u kontekstima brojnih drugih država koje su nastale raspadom Jugoslavije. Rekli ste ovu asocijaciju na Jugoslaviju, ne? Jer možete sad reći kako vidite vanjsku politiku Jugoslavije
Titove Jugoslavije ili Avnojske Jugoslavije, od pokreta nesvrstanosti do njenog raspada. I posebno me zanima kakvu vidite ulogu nekadašnjeg vanjskog ministra Budimira Lončara, jer ste o njemu napisali opširnu knjigu. Pa ovako, ja bih rekao nekoliko stvari. Meni je ovog lipnja, dakle juna 2022. Obilježavalo se 50 godina Anima Festa, festivala animiranog filma u Zagrebu, koji je druga najveća manifestacija uopće toga tipa u svijetu. I ona traje već 50 godina sa Zagrebačkom školom crtanog filma, podsjećanje na Oscara i tako dalje. Ove godine su čak i ispravljene neke od nepravdi prema crtačima crtanih filmova koji su 1991. godine zbog svoga porijekla, dakle srpskog porijekla, bili ovdje praktički persone non grata ili su otišli iz zemlje. Pa su te stvari nekako zatvorene, možda je pokazala se određena zrelost ovoga puno kasno, ali svejedno, to je takav tip događanja. Mogućnost da ste u Strojarskom institutu u Zagrebu imali stručnjake koji su znali ne projektirati brod, nego napraviti prototip podmornice kao jedna od 10 zemalja na svijetu. Da ste bili u stanju opremati sa elektroničkom opremom, frižiderima i hladnjacima hotele u Kampali, kao što je to Gorenje radilo tamo, ili da su jugoslavenska poduzeća bila u stanju izgraditi konferencijski centar u Harareu za konferenciju nesvrstanih 86. godine, ili da smo bili već 60. godina u stanju graditi sveučilišne kampuse u Gani, što je izravna Titova dogovor sa Kwame Nkrumahom 1961. godine za vrijeme onog dugačkog puta galebom oko Afrike, ili da smo još prije toga bili u stanju sklopiti posao za izgradnju luka u Siriji i u Etiopiji. Pazite, to je iz zemlje koja je 10 godina po izlasku iz užasnog rata i koja je, bez obzira kako gledali njezine pojedine republike, bila jedna od najnerazvijenijih u Europi. Je bila u stanju i mentalno, ali i kao poduzetnik otići tako daleko i raditi složene izvođačke poslove. Sarajevski Energoinvest je stvarao na cijeloj Sumatri elektromrežu. Splitski pomorska akademija je obrazovala kapetane iz Surabaje i indonežanske pomorske oficire u Lori i gradila luku u Surabaji. Mi smo gradili prvu tvornicu valjaka u Indoneziji i tako dalje i tako dalje. Kad se maknete od svega toga, dakle to je trebalo, netko je to morao osmisliti i netko je morao biti dovoljno hrabar da učini nešto što nije bilo imanentno nama. Kad govorite o Lončaru, kad govorite o politici koja je u jednom trenutku počela obilježavati Jugoslaviju, je bila vrlo kritizirana i u vrijeme Jugoslavije. Je bila politika neuvršćenih, koja je najčešće bila smatrana antievropskom i tako dalje. To su komentari koji su bili potpuno površni i zapravo dubinski, dolazilo je dubinsko nepoznavanje onog što se događalo. Druga je stvar, je li jugoslavenska diplomacija dobro komunicirala, objašnjavala svoju poziciju. Međutim, nakon 1957. godine jugoslavenska država koja je pomirila se sa Sovjetskim savezom, ali se nije vratila na sovjetski istok i nakon 56. i mađarskih zbivanja je bila vrlo jasno ponovo pomaknuta iz istoka, je s druge strane imala zemlje koje u Rimu sklapaju rimski sporazum i stvaraju Europsku ekonomsku zajednicu. Jugoslavija je našla se između. Taj položaj ju je doduše nakon 1948. stavio u centar europskih zbivanja, između dva lagera, ali je ostala
mogla ostati sama i počela je shvaćati da osim Europe, blokovski podijeljene Europe, što je cilj nesvrstanih da se ti blokovi razbiju konačno, da postoji druge zemlje u svijetu. I izlazak u svijet je zapravo bio njezin, ili u nesvrstane, je bio njezin najjači evropski adut. To je bila najjača evropska karta kojom je rubna zemlja pojačavala svoju težinu u razgovorima sa svim ostalim zemljama, unutar Ujedinjenih nacija, unutar važnih prijestolnica u Europi, jer je mogla progovoriti u nečije drugo ime. I to je, ja bih rekao, bilo nešto što je Lončara, čiji je nadimak bio Mr. Non-Aligned, najviše zapravo izgradilo nekoga tko možda nije unutar jugoslavenske diplomacije bio najbolji pregovarač, ali je možda bio najbolji analitičar, koji je znao prepoznati i ne samo on, kako zbivanja u Vijetnamu mogu utjecati na zbivanja Sjedinjenih Država i Kine, a kako to ima utjecaj na cijeli svijet, a naročito na Jugoslaviju. Ta složena mreža i mogućnost da gradite, da razumijevate svijet u tako dugom trajanju jednome i cijeli svijet, kompleksni svijet, je, ja mislim, bila jedna od najvažnijih i gotovo fascinantnih elemenata jednog vremena koje je prošlo. Ja se sjećam kad sam sa Jože Pirjevcem razgovarao jednom trenutku u Podgorici gdje smo promovirali njegovu knjigu Tito in tovariši, koja je izašla sa mojim predgovorom u Crnoj Gori i koji je rekao sam da je dolaskom u Ministarstvo zunanjih zadeva u Beogradu bio iznenađen sa tom solidnošću koja se iz arhivskog gradiva mogla iščitavati o jugoslavenskoj diplomaciji. No, vremena su se promijenila i to više nije iste okolnosti, međutim neka od znanja mi nismo smjeli izgubiti. Neka od znanja su se morala barem sačuvati, jer one nas čine drugačijim u odnosu na ostale male ili na ostale slične zemlje Europe. I možda još pitanje, kako vidite ove aktualne sukobe ili sporove ili probleme između Slovenije i Hrvatske oko granice? Čini mi se da će u jednom segmentu ta situacija, tražim riječ, ne bih je nazvao konfliktom, bez obzira što smo jedno vrijeme imali čak i žicu na granici. Još je imamo, ali nadam se da će se maknuti. Ova aktualna vlast u Sloveniji rekla da će to... Tako je. A i s druge strane, htio sam reći da zahvaljujući činjenici da su dvije države unutar Europske skupnosti, da će od 1.1.2023. godine Hrvatska sa ulaskom u Schengen pomaknuti onda tu čvrstu, tvrdu granicu na granicu prema Srbiji i Bosni i Hercegovini. To bi moglo pomoći s jedne strane u ponovo drugačijem i rekao bih relaksiranijem promišljanju granične crte između dviju zemalja. Kako god to okrenuli i kako god postavili odnose ili tumačili odnose Hrvatske i Slovenije u posljednjih 30 godina, nema bližeg susjeda Slovencima nego što je to Hrvatska, što možda nije veliki kompliment, ali ja mislim takvo stanje. Niti ima kod Hrvata i jedan drugi narod na njihovim granicama s kojima je beskrajno duga prošlost, toliko malo konfliktna i zapravo manje više prijateljska. I to se naročito, ja bih rekao, može osjetiti ako iz Kumrovca prelazite preko i ako iz Zagorja poželite otići u Toplice koje su sa druge strane granice i tako dalje. I mislim da taj duh je trebalo i više čuvati ovih posljednjih 30 godina samostalnosti međutim ja bih zbog toga rekao sljedeće ili možda završio sa citatom bivše slovenske ambasadorice u Zagrebu, koja je na moju komentar da Zagreb i Ljubljana zajednički organiziraju skup o
prekidu odnosa Tita i Staljina, ali bila je 2018. godine obljetnica okrugla koja je rekla gotovo tako, malo svjetno, da su odnosi u znanosti očito jako dobri i da su odnosi između turista ili onih koji imaju vlasništvo u Hrvatskoj i Slovenije također u redu i da je privredna suradnja manje više u redu, da sve što ostaje neriješeno je politička suradnja koja bi se očito možda i mogla riješiti, pa onda i granično tumačenje kakvo je, međutim možda zato političke elite nisu nikad pokazivale do kraja interes. I to vam je moj komentar. Ja nisam namjerno htio reći kakav bi bio moje tumačenje niti Svete Gere, niti odnosa u Istri. Ja mislim da je to niti Savudrijske vale, odnosno Piranskog zaljeva, mislim da je to da to mora ostati toliko marginalno u našim ukupnim odnosima, pogotovo u svijetu koji je krenuo sa ponovnim redefiniranjem granica, ali ne na ovaj način na koji je trajao hrvatsko-slovenski spor, nego na puno ozbiljniji način koji bi mogao ponovo u nepovoljnim okolnostima ponovo staviti na propitivanje ukupnu svrhu postojanja nekih malih država, a ne njihove nekoliko metara sjeverne ili južne granične crte. To se može desiti ako raspadne Europska unija, vrlo brzo. To bi mogao biti jedan od putova i zbog toga je međutim općenito čim se ponovo vraćaju na stol iz nacionalističkih interpretacija graničnih crta, čim se ponovo na stol vraćaju pitanje svrhe postojanja nekih dogovorenih granica, onda oni naravno u tom smislu neće ostati isključivo predmetom povijesnih studija. Dakle, Rapalska granica neće biti samo pitanje zanimanja povjesničara, ili neka druga, ako se nepovoljni trendovi na europskom tlu nastave. Profesor Tvrtko, hvala za ta pogovor. Molim, hvala vama.